Šibenska galerija Svetog Krševana ugostila je izložbu lutko slika zagrebačke umjetnice Margarete Perišić. Pod nazivom 99 postavljeno je upravo toliko raznolikih izložaka, nastalih u godinu dana istraživanja. Umjetnički izazov autoricu je doveo do važnog pitanja je li moguće samo stvarati bez novčane naknade za to. Godinu dana to se pitala izrađujući 99 lutko priča. Pa shvatila sam da moram stvarati, bez obzira na išta i da je to tako velika potreba i veselje da se vrijeme stvarno zaustavi, tako da je nebitno što slijedi. A zlatnici su onako svugdje na put. Umjetnica je Šibeniku od prije poznata. Na Međunarodnom dječjem festivalu već godinama vodi lutkarske radionice i režira predstave. Da, i pripovijedam i radim sa djecom, uglavnom život mi je kao u bajci. Jedna sjajna umjetnica, lutkarica, ilustratorica je napravila jednu izložbu koja je zaista dobro sjela u galeriju, koja ima 99 lutaka, kako se i zove priča, i svaka lutka ima, odnosno lutko slika ima svoju priču, svoju poruku. Primjereno širokoj publici pažnju plijeni svaki izložak. Nužno je zastati i otkriti priču. Ona stvarno može istraživati svaku posebno, tako da pozivam sve da dođu i da vide i da iskuse sami kao male svjetove. Meni se najviše na ovoj izložbi svidjela mehanička jedna maca koja stoji ovdje pokraj. Ova tu. Likovi iz priče o 99 zlatnika, nesretnome kralju i sretnome slugi korespondiraju s našim vremenom i utrkom za novcem. Ljudi, stvarajte i veselite se životu i ne trčite uzalud. Ta poruka umjetnice odzvanjat će Galerijom Svetog Krševana do 5. svibnja.